Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Razdoblje Strijelca od 22. novembra do 21. decembra. Veselje, optimizam i novo svjetlo. Astrolog Irena Dumančić-Baranja. Do utorka ujutro 22. novembra posljednji je čas razdoblja Škorpije, u kome smo istraživali najiskrivenije tajne naše psihe i univerzuma. Zaronili smo duboko u sebe, u podzemni svijet, u svijet sjenki i istražili najiskrivenije dijelove svoje podsvijesti. Škorpion je znak koji je vezan uz Plutona, dakle vladar je podzemlja, donjih svjetova, naše psihe i najdubljih tajni, tabua i obsesija. Zadnji stepen Škorpije smatra se nuklearkom zodijaka, najsnažnije i najmoćniji stupanj u kome se događaju završna čišćenja i introspekcije. To je danas u ponedjeljak. Događa se nešto poput smrti, kako bi se otpustilo sve što je preostalo, što može biti vrlo neugodno. A nakon toga slijedi prelaz u najoptimističniji, najvedriji i najsretniji znak zodijaka, u Strijelca, što se smatra najvećim astrološkim prelazom iz mraka u svjetlo. Simbolika Strijelca prikazuje luk i strijelu uperenu u nebesa. Okrećemo se gornjim svjetovima, rađa se svjetlo, nova nada. Očišćeni i puni spoznaje i Škorpiona nalazimo nova rješenja. Shvatamo da nije sve tako crno i bezizlazno, da otvorena vrata i novi prolazi uvijek negdje postoje. Preplavljuju nas entuzijazam, sreća, novi počeci, nova razmišljanja i lakoća postojanja. Svjetlo se ne može spoznati bez mraka, niti mrak i misterije bez svjetla. Nakon unutarnje spoznaje krećemo u zabavu, avanturu i putovanje. Znak Strijelca nas uči koliko god nevolja trajala, proći će. Kao što sve prođe, stvari se poslože na mjesto, a tuga ne može vječno trajati. Vidimo širu sliku svega što nam se u životu događa. Strijelac je povezan s putovanjima i to onim dalekim, jer upoznavajući druge narode i kulture, osoba može širiti svoje horizonte i sticati mnoga znanja. Stoga možemo razmišljati gdje bi putovali, a možemo putovati i unutar vlastite svijesti i po astralima. Također, cijeli naš život je putovanje u kojem stičemo iskustva i tražimo smisao svega. Kada steknemo dovoljno iskustva i usvojimo mnogo znanja, imamo potrebu podijeliti ta znanja s drugim ljudima, pa je tako ovaj znak povezan sa učenjem i učiteljima, znanjem i smislom života. Stičući znanje i zadobivajući uvide razvija se viši a preko njega možemo komunicirati sa akašičkim poljem sveukupnih informacija. Pravo je vrijeme da se upoznamo s novim znanjima, pročitamo neku knjigu ili upišemo kurs, ili da se povežemo sa akašom i dobijemo sva znanja koja su nam u ovom trenutku potrebna. Znak Strijelca prikazan je simbolom kentaura koji odapinje strijelu. Kentaur je pola životinja, konj, pola čovjek, što predstavlja čovjekovu animalnu prirodu koja je sastavni dio svakog čovjeka, ali i težnju čovjeka da spozna da osim animalne prirode postoje viša znanja i viši uvidi koji se spoznaju putem višeg uma. Strijelac simbolizira određeni cilj koji pojedinac želi ostvariti i prema kojem je usmjeren. Svaki čovjek ima neke ciljeve u svom životu kojima teži, jer kad smo bez cilja ulazimo u stanje rezigniranosti i stanje kada ne upravljamo svojim životom. Stoga nije niti čudo što je većina škola ličnog razvoja usmjerena kako podučiti pojedinca da definiše i ostvari svoje ciljeve.
Strijelac sa svojim vladarom Jupiterom simbol je optimizma, jer taj optimizam svakako je potreban da bi se cilj ostvario. Prije ulaska sunca u znak Strijelca u ovom znaku su se već našli Merkur i Venera. Merkur nije dobro položen u znaku Strijelca, astrološkim rječnikom se to zove izgon, što znači da izvlači negativne strane ovog znaka. Tako će sada svi događaji biti preuveličani, prenaglašeni, a prisutni su i neopravdani hvalospjevi i hvalisanja. Ni prevare neće biti strane, bilo ljubavne, privatne ili poslovne, pogotovo do 7. decembra, zbog dodatnog negativnog aspekta Marsa i Neptuna. Isto tako prisutna su dvostruka mjerila, sebi dopuštamo ono što kod drugih osuđujemo. Venera pak od Strijelca izvlači drugačiju stranu ovog znaka, onu prijeko potrebnu bezbrižnost, slobodu, avanturu, uzbuđenje. Ovo nije Venera koja trpi okove, nego se želi radovati, putovati, biti neopterećena i lepršava. Pomaže nam da sve ljubavne drame kroz koje prolazimo sagledamo iz drugačije, više perspektive, vraća vjeru i nadu u ljubav i smatra da nije sve izgubljeno. Stvari nisu nikada onakve kakve su nam se činile i uvijek postoji izlaz iz situacije. Ovo je jedna vrlo rastrošna Venera, ali ovo je ipak i dio godine kada se najviše troši i kupuju pokloni, pa možemo bezbrižno šopingovati. Novac će već odnekud doći. Razdoblje Strijelca najpovoljnije je za stame Strijelčeve, zatim za Lavove i Ovnove, te Vodolije i Vage. Astrolog Irena Dumančić-Baranja, 3. dimenzija. Hvala što pratite naš kanal. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu 3. dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu 3. dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu 3. dimenzija.